kad se spomene Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, u početku me asocira na veliku skupinu zrakoplovnih stručnjaka, pilota, tehničara, ljudi iz aeroklubova, PZO-ca, Zminovaca koji su došli iz JNA, iz aeroklubova i počeli se okupljati i počeli se organizirati da bi stvorili nekakve zrakoplovne snage. To su bili sami počeci do ustrojavanja Hrvatskog ratnog zrakoplovstva u 12. mjesecu 1991. godine. I 17.1.1992. godine došla je zapovjed od načelnika glavnog stožera generala Antona Tusa za formiranje eskadrile lovačkih zrakoplova sa baziranjem na aerodromu Zagreb, na aerodromu Pleso. Imali smo dovoljan broj, 20 pilota mehaničara koji su mogli obavljati sve potrebite zadaće u tom momentu. Oni smo imali avione. Imali smo nešto tih Cessni, nešto Utki, nešto znači te sportske avijacije i nešto što praktično nije moglo imati nekakav značaj u stvaranju pravog zrakoplovstva, ratnog zrakoplovstva. I to je jedan problem bio kojega jednostavno Hrvatska nije mogla riješiti svojom nemogućnošću nabave tih zrakoplova u to vrijeme. E sad, prvi koji je preletio bio naravno Rudi Peršin, ali njegov avion je ostao u Klagenfurtu, dok kad su preletili prvo Borović, pa Selak i Ivandić, tad smo već imali tri aviona i to je već je bilo nešto. Listopada 1991. godine Rudolf Perešin preletio je u Klagenfurt. Po slijetanju izrekao je povijesne riječi: "Ja sam Hrvat, ne mogu i neću pucati na Hrvate." Pilot je zapravo srođen sa avionom. I ja sam razmišljao da ako već moram napustiti tu armiju, a vidio sam da u toj armiji više nema mjesta. Ja kao Hrvat želio sam se vratiti u tu Hrvatsku i ja sam se želio vratiti sa avionom. Jer to je ipak najčasnije za nas kao pilote. Meni je ranije bilo sugerirano da ako želim odlučiti se na takav jedan korak, da sletim u Klagenfurt. Smatrao sam da je hrvatska vlada razgovarala sa Austrijom u tom smislu i da tamo neću imati nikakvih problema. To je za mene ipak bilo jedno samopouzdanje da se lakše odlučim na taj korak. Morao sam prvo evakuirati svoju porodicu da bi imao odvezane ruke za takav jedan korak. A nakon toga najteže bilo dočekati pravi let. Dobivao sam vrlo rijetko letove, a svaki let se nije mogao iskoristiti. Jer trebalo je sletjeti u tuđu zemlju na aerodrom koji ne poznaješ, na slijepo, bez ikakve radio veze. Sve se dešavalo vrlo brzo, ujutro pri ispijanju prve kave. Komandir eskadrile je rekao da trebamo taj dan izvršavati zadatke izviđanja povlačenja armije u Sloveniju. Ja sam prije toga imao 4-5 izviđačkih letova jer bio sam u takvoj eskadrili. I to je bila za mene olakšavajuća okolnost, jer nisam morao da stavljam svoj prst na obarač. Za razliku od nekih mojih kolega koji su u tom smislu bili u daleko težem položaju i morali su da budu, iako su bili, da tako kažem, duhom na našoj strani, morali su da budu daleko vješti, lukaviji, da ne budu sumnjivi,
da zadatak taj izvrše na svoj način, a kako su oni prema svoje savjesti mislili da ga treba napraviti. Iza mene je trebalo letjeti još aviona sa istim zadatkom. Ja sam negdje sa pozicije Karlovca javio da nema uvjeta za vizualno izviđanje i neka se vrate. Tako da su oni bili vraćeni na aerodrom, a jedan avion je u međuvremenu već poletio. I ja sam se u tom trenutku našao sam u zračnom prostoru. Što mi je opet bila jedna ovako okolnost da me praktično ne mogu juriti, da tako kažem. Svoj let sam nastavio normalno po zadatku do Ljubljane. Tu sam se snizio ispod oblačnog sloja i vidio sam na moje zadovoljstvo da je dole dobra vidljivost, da se vide vrhovi Alpa, da se vide čak i kotlina u kojoj se nalazi Klagenfurt i da je vidljivost dobra. Tu je u tom trenutku počelo rasti uzbuđenje, jer tad je trebalo donijeti onu zadnju odluku. Da tu praktično sada mogućnost iskoristiš, jer više ko zna da li će se i kad će se ponovo takva mogućnost pokazati. Javljao sam sve svoje pozicije, tad to ništa za armiju još nije bilo sumnjivo. Došao sam do Kopra, okrenuo ponovo istom maršrutom do Ljubljane nazad i negdje u poziciji Blajburga sam uletio u austrijski zračni prostor sa brzinom 1000 km na sat i visinom 50 do 100 metara iznad terena. Izvukao sam točkove za sletanje, odnosno stanje trap, smanjio brzinu na 600 km, držao sam visinu oko 300 metara i osmatrao zračni prostor. To mi je bilo sada tu najbitnije, da ne napravim sudar u njihovom zračnom prostoru i da pronađem aerodrom. Naišao sam na autoput koji povezuje Graz i Klagenfurt i autoputom prema Klagenfurtu. I na vrijeme sam ugledao i pistu i sam grad Klagenfurt. Počno sam prilazio aerodromu da oslobodim pravac za slijetanje i polijetanje, jer nisam znao da li ima još tu aviona sada. Vidio sam dole na pisti da jedan avion upravo se sprema na polijetanje i oni su ga zaustavili prije izrulavanja na samu pistu. Ja sam se udaljio tada od tornja i formirao krug za slijetanje i sletio sam praktično bez problema. Kad sam stigao ovdje, prvo sam sa svojom ekipom pregledao avion. Pilot je bio na saslušanju u Klagenfurtu. Na večer nakon saslušanja u policijskoj upravi bilo mi je omogućeno da razgovaram s Rudijem Perešinom. Ja nisam usamljen slučaj. Ja sam u tom smislu usamljen što sam za sad jedini na ovaj način otišao iz armije. Jugoslavensku armiju svakodnevno napuštaju i oficiri i vojnici. Zrakoplov koji me preletio sačuvan je u izvornom stanju i 2019. vraćen je u Hrvatsku. Trenutačno se čuva u 91. krilu Hrvatskog ratnog zrakoplovstva kao trajni uspomena na Rudijev čin i ono što to simbolizira. Naravno da je prelet Rudija Perešina psihološki bio veoma značajan. Da je bio značajan za nas, a bio je pogodovan za JNA. Mi u početku nismo imali ni aerodrome kod nas bio je, sjećate se da Rudi zapravo nije imao gdje sletiti, zato je morao sletiti u Klagenfurt. Kako su aerodromi bili oslobađani, tako su te grupe ušle na aerodrome i počeli su sa čišćenjem pripremati infrastrukturu za prihvat aviona. To je bilo 1991. godine. Pula je bila uvijek i tako izrađena da može slijediti i sa juga i sa zapada, mislim bez obzira na koji vjetar puše, sa rudnom stazom, sa svim pratećim objektima, sa odličnim majstorima, a da s druge strane daleko se od fronte.
Tako da, da imaš jedan strategijski objekat koji može značiti puno u eventualnoj, recimo, ratnoj situaciji da počne se pucati sve ovdje okolo. Tako da je predstavljala veliku stvar da se sačuva i da se to sposobi. Pula je bila minirana, znači pista je bila minirana i dosta na Puli je bilo miniranih područja, tako da je Pula bila dosta opasna. Ja sam došao zapravo 11. ujutro, jer smo me pozvali iz kriznog štaba općine Pula, zbog toga što su 4 naša pirotehničara da su nastradali na izvlačenju jedna od tih eksplozivnih punjenja na poletu srtnoj stazi. Ova rupa je zapravo to mjesto gdje su nastradili ove naše kolege i oni su bili bačeni u tom smjeru iz ovih drveća i desno od ove rupe. Pista je bila minirana u jednom šahmat sistemu, tako da je po tri bušotine bile su razmaknute 50 metara. Sa druge strane piste bilo je isto tako, samo u udaljenosti od 100 metara. Tako da kad bi se ona digla u zrak, onda bi imali kao šahmat, recimo, poredak, efekat. 46 bušotine bilo ukupno. Da je to bilo minirano, pa možda bi dan danas bi slagali. Mislim, do danas. Kaže se to tako. Dugo bi trajala popravaka. Dobro da nisu bili povezani između sebe. Da su bili povezani da jedan eksplodira i da aktivira ostale, sada Pula ne bi imala aerodrom. Kad smo objavili da je to, da smo riješili sve, tada je zrakoplovna baza dala prisegu Hrvatskoj vojsci. Za nas je bilo interesantno da oni dođu na prostor Hrvatske. Rudijev let je izazvao jako veliku psihološku prednost za Hrvatsku vojsku, ali zrakoplov kao takav sa njim nismo mogli raspolagati. A ovo kada su se stvorili uvjeti, onda je i organizirano jer su kontakti postojali sa pilotima u sastavu ratnog zrakoplovstva i oni su pripremani. Pored ostalog je i obećano svakom onom pilotu koji doveze avion na hrvatsku stranu, da će mu to biti revalorizirano kroz određeni materijalni doprinos, da će dobiti stan na prostoru Hrvatske, da će dobiti nadoknadu namještaja i onoga koje je ostavio u svojom bivšem garnizonu službovanja, da će mu se priznat čin koji je imao jedan čin više, ali oni su prije svega trebali sami donijeti odluku računajući na to u kakvim okolnostima žive i rade. 4.2.1992. godine došlo je do preleta jednog prebjega Borovića na aerodroma Bihać, na aerodrom Pula. Gdje sam aerodrom nije bio sposobljen za primanje noću, pa su to radili sa kamionskim svjetlima i to koju je epopeju on prošao, to je stvarno jedno za divica. Nama pilotima koji znamo o čemu se radi, to je gotovo nemoguća misija što je on napravio. Perešin je dolazio kod nas. Mi smo klasični kolege, zgrada do zgrade, on je bio 3-5-2, ali to je sve prostorije jedno do druga. Znači, još sam rekao što je bilo to nekako vrijeme moratorija, nije bilo što zbiljnih djelovanja tu i tamo.
Taj događaj, odnosno dan 25.10. je drastično promijenio cijeli taj odnos. Prvo, izgleda, oni nisu očekivali, bili su zbunjeni. Onda su svi ti koji su bili u tom nekakvom lancu zapovjednom, nekakvom već tu noć su bili pritvoreni. I čak zapovjednik 3.5.2. koji je bio Srbin inače, ali je, oni su istraživali kako se to moglo uopće dogoditi, da Peršin ode. Pojačali su praćenje, naravno, i telefona i nas pilota i ostalih. Izdvojili su naše tvoricu pilota od letenja, Peris, Kulić i Bili Levanić. I poslali smo Beograd na taj dopunski izvanredni liječnički pregled. I dobili smo zabrane letenje na mjesec dana. Tumačen je, odnosno pisalo je, neurotično ponašanje prouzrokovana situacija. I nakon toga, pokojni je Peris Miroslav i ja, s kojim smo bili nastavnici letenja, to je već negdje bilo tamo pred Božić, da smo dobili mogućnost letenja na dvosjedu, znači tim trenažnim letovima. Znači više nije bilo pristupa jednosjedu. Na dvosjedu nemaš s drugim čovjekom preletiti unutra, kako bi bilo toga. Morao sam čekati priliku kad će letiti na jednosjedu, a nisam znao kad će to biti. A u međuvremenu Slavko Hodak, koji bi čovjek zavezao sa Zagrebom, je dobio određene informacije i prije već mu je rečeno da se čeka priznanje Hrvatske i da će trebati nakon toga, rekao mi, imat ćeš 10-15 dana, treba će preletiti da Hrvatska dobije svoj avion. Jer ovo je prije niti bila Hrvatska priznata, niti smo dobili onaj perišeno ostaje Austrije, jer Austrija kao neutralna država. Tražili smo ga mi, tražila ga je Srbija, odnosno ostatak Jugoslavije, tadašnji još. Austrijanci ga nikome nisu dali, naravno, kao neutralna država. I 3. veljače. Sjedimo u učionici i mene zamjenik zapovjednika pita onako, Boro, možeš noćni? Ja sam nešto čitao, neku knjigu, no ne znam što sam gledao. Koji su pripremali dečki i onda meni dođe, Vojko, šta si pitao? Kaže, možeš noćno? Ja rekao, planiraj. Odmah mi je sinulo to, taj trenutak koji čekam. Pere se mora uvesti u priču, on je pristao. Ja nisam mogao sve sam odraditi, on je morao telefonske neke poze obaviti. I bio taj Slavko Hodak i bila jedna osoba koja je trebala organizirati izvlačenje obitelji, znači supruge sina. E sad, to je bio glavni problem, što poslije Peršina ja sam imao situaciju da moraju oni ostati dolje do zadnjeg dana. Znači, od tog dana prileta kad bude, oni će cijelo vrijeme moraju biti u Bihaću. Stan sve namješten, da ne bi neko nešto posumnio. Pripremi sina da u igri s djecom nešto ne otkrije. Svakak su tu bile sitnice koje je trebalo kontrolirati. I 2 sata prije mog poljetanja, oni su trebali krenuti iz Bihaća da prođu te barikade i ostalo. Znači, ja nisam ni znao da još dok smo u Bihaću bili supravi radi zabilješki. Nešto u stilu dnevnika, po danima, kad sam je bio na aerodromu i cijeli taj ljetni period, Slovenski dan rata, ona je to uredno bilježila rukopisom, da ja uopće nisam znao da ona to radi. I kasnije kad sam došli u Zagreb, dok sam to vidio, onda sam ja dopisivao ono što sam ja prošao. To popodne, kad sam vidio taj plan, onda sam potražio Peresa, jer on treba to javiti u Zagreb. Koja će ruta biti, koju sam je treba odrediti. Znači, svako plovstvo u tadašnju Maksimirsku. Moram reći da ja do par dana prije čak nisam ni znao koji će biti aerodrom sletanja. Znači, meni je samo hoda prije informacija da će trebati preletiti, ali nisam znao na koji aerodrom. Jer puno ranije sam nije ni mogao preletiti. Znači, Perešin u 10. mjesecu nije imao gdje sletiti, on je mogao samo u Austriji. Jer su svi aerodromi još bili pod kontrolom JNA. Znači, ja sam tek kratko vrijeme prije toga preleta saznat Hodaka da će biti Pula. Neko do neodluku, ne. I tamo da Šumanovac s ekipom pripremom. Jer je pista bila minirana i oštećena i tako dalje. Od zapovjedništva HRZ dobio sam direktno Kurinov zapovijest da se pripremim sa svojim ljudima zrakoplovne baze Pula za prihvat jednog zrakoplova. Nisam znao o kome se tipu zrakoplova radi. Nalazili smo se u fazi razminiravanja poletno-sletne staze i otprilike 1/3 pista je bila još pod eksplozivom i pod minama. Dan, točno kad će se to desiti, da će doći taj
avion kod nas, nismo znali. Taj dan, 4. veljače 92. ja i taj moj vođa Mile Vasiljević trebali smo poletiti u zonu očekivanja Drvar Petrovac, današnji određeni sin čekati sljedeći avion koji glume cilj i uvežbavati noćna presjeta na njega. I moj plan je bio, čim se ovaj drugi avion javi, pokrećemo avion na leđa i odvajam se od vođe, da me ovaj na radaru ne skuži i idem preko Like, preko Udbine, najkraćim putem gore prema Vratniku, iznad Senja i to mi je pravac za Pulu. Jer sam planirao još doći tamo u sam sumrak, još je nešto vidjeti. Sam znao da nema, da je pista uništena, devastirana, ništa ne radi. To večer gdje smo dobili jedan signal od našeg pretpostavljenog zapovjedništva da bi moglo upravo da se desi da dođe taj avion, mi smo na ovom dijelu poletno-sletne staze postavili sa svake strane 4 po 2 kamiona sa upaljenim farovima, a na ovom kraju poletno-sletne staze u start 09 postavili smo jednog golfa i upalili smo sva 4 svjetla. Peris u kontaktu sa Zagrebom je prenio da će biti osvjetljen samo s nekim kamionskim svjetljima. Ja to nisam ni previše uzimao za ozbiljno, ja znam da kamion ne mogu osvjetljiti ti farovi. Koliko ima rasvjetu mika sljedeće, tamo su kamioni sa ogromnim reflektorima, metar promjera, još neki kino reflektor što smo zvali, mora osvjetiti prvih par sto metara, jer je brzina je dodiraj 300 km. Pa sam prozvolišna brzina, ne. Naravno, naše zapovjedništvo u Zagrebu raspolagalo sa puno više informacija nego mi, a za to da će sletiti taj avion vjerojatno kod nas, znali su najuži krug ljudi, a ekipa koja je postavila kamione nije ni znala zašto sjedi tamo. Radio veza među nama je nikakva, ali čekali smo. Prethodni dan po onom planu što je Peris javio Zagreb u zapovjedništvo Maksimirsko, informacija je bila da je polijetanje 17.05 i ja sljećemo 17.20. Međutim, zbog kašnjenja sa gorivom, ja sam poletio tek u 17.33. Znači već je mrak pao. Ali nije bilo odustajanja, mora sam ići po tom planu. Znači ovdje u knjizi imamo odanu zemljopisnu kartu položaja Bihaća. Plava boja prikazuje rutu preleta koju je pokojni Miroslav Peris najavio dan prije preleta u zapovjedništvu u Maksimirsku, ali zbog pogoršanja vremena i svega onog drugog što je pogoršalo cijeli plan, crvena boja prikazuje rutu, znači stvarnog leta kojem sam išao da bi dohvatio Pulu. I onda se dogodilo da sam lutao prvo prema Zadru, kad sam došao do Zadarske ploče, iznad tih vrha, morao sam nisko letjeti kao prvo, znači na 300 metara sam poslije spustio da me ne bi rada s plješevice identificira. Jer ja sam se još nekih, poslije odvajanja od vođe, nekih 10 minuta sam se još javljen na radio vezi. Jer ovaj časnik za navođenje koji preuzme, provjerao povremeno da li pratioci ima kontakt s vođem. Ja sam javljao da ima vođu, pa me pitao kom si vektoru, koja je visina, ja mu kažem nešto, onako prilike, on kaže kasniš, povećaj nagi, vidio taj vektor, brzinu, kasniš za vođom. Ja sam tu potvrđivao, zapravo već sam se spašavao dolje prema Jadrano i razmišljao kako ću naći Pulu. Jer ona ruta koja je bila i kurse koje sam imao u glavi, pisano, znači sve je propalo. Nema rezanog plana, pričanog. I onda sam praktično improvizacijom, a tu nema puno vremena, znači mi gledajte sa brzinom 900 km, to vam je 15 km u minuti, 250 metara u sekundi, ogromna brzina. Moraš brzo razmišljati i donositi odluke. Jednog trenutka mi smo dobili jednu zapovijest preko našeg zapovjedništva da bi se mogli povući da je već totalni mrak i da šanse da taj zrakoplov dođe za danas više nema. Nisam ništa vidio. Znači, to je bilo vrijeme da pogošanje izraženo jaka sumuglica. Slabo se vidjelo. Teško mi je bilo procijeniti gdje je obala, gdje je otok, konture su već bili jako vidjeli zbog sumuglice. I moram podsjetiti da je to bilo doba kad su na snazi bile
odluke o zamračenju. I puno manje svjetala bilo nego inače, što su bili navikli kad noćno leteš. I kad sam došao na tu poziciju stresa, po isteku vremena koje sam se sračunao u glavi, nisam se mogao orijentirati. Već tad sam razmišljao o iskakanju, ali sam znao da je zima, hladna voda, nuta nesvjesnica, niko ne zna za tebe, padneš dole, potrgaš nogu ili ostalo, gotov si. I onda sam donio odluku, idem negdje u sjeverni kurs i pokušam naći rijeku. Ja sam rijeku pamtio kao veliki svjetlosni orijentir. E kad nađem rijeku, onda ću ići u kontrasmjeru, štopam vrijeme, dok dođem tu, onda znam da me to negdje pula. Jer baš je bilo loša vidljivost. I dolazi to vrijeme prema kraju, nema nigdje rijeke. Da prešli ste gledam, nigdje rijeke. I onda je već počela panika, jer znam da mi je brda su iza. I onda po isteku vremena i odlučim, vraćam se na poziciju odakle sam krenuo. Nauštar manevar, suportni kurs i štopam vrijeme, sad odlučim kako sam se približao toj poziciji, vidim po gorivu, još imam goriva negdje za nekakvih 10 minuta. Jer sam tamo potrošio, kad sam se odvojio od vođe, uključio sam forsaž da potrošim više goriva. Jer avion ima ograničenja zbog težine na slijete, možeš imati 700 litara, ne? I tad sam mislio da imam previše goriva, pa sam uključio forsaž zračne kočnice da potrošim ti par 100 litara. Sad su mi falili na kraju. To niko nije mogao znati, ne? Nije. I kad sam se približao toj zamišljenoj poziciji na otoku Cresu, gdje će biti pravac prema zapadu, prema pisti, rekao sam u sebi, imam još 10 minuta, letit ću prema zapadu tih 5 minuta, ako ne nađem aerodrom, okrećem se natrag i dok stane motor i skočem negdje u Kvarneru da ne bi otišao daleko u Talijan, mislim tamo otvoreno more. Ako ću se već moći morati katapultirati. I kad sam došao na tu zamišljenu poziciju, po štoperici, zauzmem taj kurs 270 na 300 metara i sad gledam ono, baš je bilo izuzetno loša vidljivo, sumaglica, tu i tam koje svjetlo, sam uspio vidjeti i onako razočaran, već sam izgubio ono nadu da ću bilo što vidjeti, čekam jesno da mi stane motorom kad se vratim što sam već upisao i onakom rutinom kao što piloti lovci rade, ima takozvano polukružno kružno osmatranje, gledaš instrumente pa malo vam preko ruba kabine, preko ruba okolo i tako. Jednom trenutku mi se čini da sam vidio tamo u daljini preko nosa aviona, nije baš neka preglednost iz kabine miga, to je slabo vidljivost. I vidim nekako kao nešto da mi trepće nekako svjetlo, znači bi standardno unutra. Prvo mi se ono činilo, sam sebi sam da to mi se učinilo kao ne. I nakon koju sekundu vidim dalje to svjetlo, ako sam naginio avion, da nešto u daljini, daleko, mi treperi. I onda shvatim, pa to je da može neko mene signalizirati. I onda nagnem još jače avion levo desno, na lijevo desnu stranu i dolje ispod, koliko sam u trupu uspio vidjeti, ugledam nekakve onako žute trake. I onda mi sine, pa to su ti kamioni što su obećali. Prvo se produžilo, pa su mislili da, je, da, da neće doći. Da je odustano, da može išao na drugi smjer. Međutim, kad smo ga čuli, to je znači čekali smo neki 10-15 minuta, kad smo to čuli, pali ponovo svjetla i on bi već bio na, recimo, na prema, kod Velog vrha, recimo tu negdje, znači iz pravca Briona. I ono, nadam se u sebi da ću pogoditi taj pravac piste, 3 km dugačka pulska pista. To je jedan od napetih momenata bio kad nismo znali da li će pilot uopće uspjeti da vidi to malo piste koje je osvjetljeno, taj šrafirani dio i da li mu za taj golf u kojem sam ja sjedio je dovoljno za pravac za sletanje. I kako sam ušao taj pravac 2.7 koji mi je bio za sletanje, gledam tu točkicu koja mi dalje ono, treperi u daljini i ova svjetla što su bila ta koja sam gledao već nestanu. Znači, ostalo mi je samo ta točkica i zamišljeni pravac i molim Boga da mi je pista tu negdje tih, koliko je široka, 45 metara, da neću fulati, više 15 metara, 20 lijevo desno. Poseban problem je bilo to ukoliko bi došlo do izletanja s piste tog aviona, jer je svud oko piste bio eksploziv izvađen, tako da bi to bila jedna katastrofa. I odjedanput osjetim, nema više ono, propadanja. Osjećam da se kotači kotrlje. A prije toga već po krugu, od te silne napetosti, ova lijeva noga mi je otkazala poslušna, živac mi je nekakav i počela mi skakati po pedali. I moraš pedalom pravo dolje unutra. I onda sam, pored gasa, morao nju stiskati unutra. Sam sebe sam smirivao,
To je nevjerojatan osjećaj. Ono. Jednostavno kao da je neki motor pokreće. Počelo me skakati od napetosti, nekakav živac kakav je bio, onda sam sebi govorio još malo, gotovo je, gotovo, stiskam ruku, onda moram s gasom opet raditi u fazi ravnanja, ne vidiš pisto, mrak je, sljedeš na crnu ploču, ne? Zbog pada piste, a i zbog toga kako je on počeo da povlači, da ravna avion na sletanju, svjetla su nestala. I sljedeće što smo ugledali, ugledali smo kako dužnim dijelom na ta 3 km piste, jel, uočili smo ponovo svjetla koja protrčavaju pistom, tad je nastalo neopisivo oduševljenje ljudi koji su se nalazili na ovom dijelu. Okrenuo sam mu praktično zadnji dio golfa i davao sam mu kočnicom, štop svjetlima, znak da je to kraj piste i da tu treba da uspori. Izigravao sam Follow Me i odveo sam ga do kaponira, gdje smo u nepunih minut i pol zaustavili motor, sklonili avion u kaponir i sa oduševljenjem dočekali pilota. To je zapravo priča kako je Hrvatska dobila prvi MiG-21, na kojeg smo označili kao 101, jer je bio prvi. Imaš neki, evo, imaš neku sigurnost, imaš neku moć, imaš aktualnog, zdravog, sposobnog u trendu pilota. Prvi borbeni zrakoplov na tlu Hrvatske i jedan podvig u takvim uslovima, pilot je pokazao jednu vrhunsku osposobljenost i odvažnost i hrabrost kad je uspio da dođe do nas. U kratkom vremenu su bile drastične promjene situacija, raspoloženja svega, ne, od neizvjesnosti, od mogućnosti da ćeš uopće preživjeti do toga da si prošao, znači ta nekakva euforija, ali to je sve bilo sabijeno u kratko vrijeme, puno događaja i kao profesionalac ja nisam bio toliko ono, ne smete ništa izbaciti s takta. Mi smo bili birani za te vrste posla unutra, ali opet je, to su bili iznimni trenuci koje pamtim, evo, ko da su se dogodili prije neki dan. Ja povijem pričam o tome kad predstavljam knjigu i to, ali kad se uživimo tu priču, znači svakog detalja se sjećam, ono, ko da film gledam. Svakog detalja. Taj avion smo uspjeli nekako sakriti, premještati iz kapunira u kapunir da ga ne bi bivša jedna saznala da je tamo. Međutim, dobili smo saznanje da su ipak dobili podatke da se taj avion nalazi na aerodromu Pula. Ja sam dobio zapovjed da taj avion preletim sa aerodroma Pula na aerodrom Pleso, kako bi se pripremili za predviđena daljnja borbena djelovanja u okviru obrane Republike Hrvatske. Počelo se praktično obuka na njemu, letenje, radi trenaže, sticanja. Jednog smo imali unutra. Znači, radi još nije bilo borbenih letova, nego čisto tih par pilota MIG-ova koji su bili nekako iskustvo su imali, da polako, jer su isto mjesecima imali prekid, polako dobio nekakvu trenažu. Na početku smo imali samo jednu kacigu, da vam kažem, mislim da se prisjetim kacigu koju sam pronašao u svom ormaru. I sa tom jednom kacigom smo letjeli na početku nas, petero. Sa jednom kacigom i jednom maskom. Ostali više Hrvati koji su bili, su poslije toga bili skinuti sa letenja, a u ostalom i Puk je nepuna 3 mjeseca poslije Borovićevog preleta prebazirao sa aerodroma Bihać i aerodrom Bihać kao takav je uništen i onesposobljen i dan danas takav stoji zarastao i neupotrebljen.
I u međuvremenu se dogodilo to da su moji bivši kolege Ivandić i Selak priletili sa još dva, njih 21, ali oni su priletili iz Ponikva iz Srbije, jer je ovdje Bihački puk, jedan dio, jedna eskadrila iz Vičačka je priletila za Tuzlu, kasnije u Beograd na Batajnicu, a ove dvije borbene eskadrile su priletile na aerodrom Ponikve kod Užica. Kako su se odvijela ta ratna događanja, cijeli Bihački puk MIG-ova su raselili po Srbiji i ja i Selak smo bili jedini piloti Hrvati koji smo znači završili u Užicu. Ja sam prelet hrvatskog heroja Perešin Rudolfa doživio u šok sobi u Beogradu. Dakle, teško sam stradao jedno 10 ili 15 dana prije njegovog preleta. Tako da se naš odlazak prolongirao na neodređeno vrijeme. U međuvremenu se desilo, znači nakon 20 dana Rudi je preletio u Klagenfurt, prešao na hrvatsku stranu i za nas je to bio samo znak da se to može, da je to ispravan put, a istovremeno nam je na neki način, ne meni i Selaku, nego svim Hrvatima koji smo bili tamo, otežalo situaciju jer smo bili pod povećanom prismotrom. Naročito su to bili piloti znači iz 352. eskadrile, pa i neki piloti koji su bili Hrvati iz Hrvatske. Znači ja sam bio Hrvat, ali iz Bosne. Tako da na mene nisu toliko obraćali pažnju i bio sam relativno niskog čina. Ja sam bio poručnik tada. Kad nitko nije vjerovao da ću više ikad doći blizu krila aviona nakon takve strahovite nesreće u kojoj su dvojica mojih kolega, dragih kolega, poginuli, a ja preživio, niko nikada nije vjerovao da ću se približiti avionu. Tek u 3. mjesecu 92. sredinom 3. mjeseca sam dobio ponovo dozvolu da sjedam u avion i tad sam znao da ću, no tad su bile okolnosti da sam bio u dogovoru i prije sa Ivandićem, da ako to radimo, uradit ćemo skupa. Dok nam se ne ukaže ta prilika, neće otići jedan bez drugoga. I kad je on završio u bolnici na VMA, ja sam ga posjetio u bolnici nakon nekih 10-12, možda 2 tjedna, i potvrdio mu znači da ću ga ja čekati kad on se oporavi. Ako njegov oporavak ne bude takav, da ne bude sposoban više ikada za letenje, onda ne znam šta bi napravio. Vjerovatno bi došao sam. Ali za mene i za Selaka, znači mi nazvojica smo se dogovorili da budemo, da ćemo doći skupa i da ćemo čekati jedan drugog. Imao je priliku on otići bez mene, imao sam ja priliku otići bez njega. Međutim, kad kolegi kažete neću ići bez tebe, a to je on rekao meni, to sam ja rekao njemu, ja držim riječ, on je držao riječ. Pa nisu oni dopuštali da se dvojica dignu, međutim, tog dana im je to upravo promaklo. Oni nas nisu planirali da letimo u isto vrijeme. Tog dana, 15.5. ja sam bio planiran za uvježbavanje nekakvog aeromitinga sa svojim pokojnim kolegom Kostom Nikolčom. Dakle, u 2 jednosjeda smo uvježbavali iznad Užica nekakav aeromiting. Nakon toga, nakon tog slijetanja, u prvoj smi, dakle ja sam mogao i tada, jednostavno, odim, odletim. Ali Ivandić onda ne bi nikad odletio. Nakon toga, u prvoj smjeni ja uopće nisam bio planiran za letenje. Bio je planiran Ivandić. U grupi od 8 aviona, po 2 aviona polijeću zajedno. Međutim, 8. pilot u grupi je bio bolestan. Tog dana, tlak ili šta, kako se već to mjeri, nešto nije bilo u redu. I promaklo je tog trenutka zapovjedniku eskadrile i stavio je mene u 8. avion. U 2. avionu je bio Ivandić. Prije samog leta, dok su avione punili gorivom, mi smo prije toga već se dogovorili gdje će ko ići, u ovisnosti od količine goriva koju imamo, na koji aerodrom u Hrvatskoj, i tad smo samo rekli idemo. Dogovor je bio znači da ja letim normalnu rutu, dok god on kao
četvrtom paru ne poleti i ne kaže, ono, kodna riječ je bila učeno neutralno konus. Znači, kad on javi da je učeno neutralno konus, to znači da je poletio, moje je bilo samo da potvrdim drugi. To je bio znak njemu da ja kao imam dovoljno goriva za nastavak leta na neki aerodrom u Hrvatskoj, ako mu ja ne potvrdim kao drugi, vraćamo se na slijetanje i čekamo iduću priliku. Tad nam je znači bilo, ja sam već bio završio rutu, bio sam već ispred Čačka kad je on poletio i rekao sam drugi, imao sam goriva za let do Splita, on je izabrao let prema Plesu i sletio sam na aerodromu Splitu sa ostatkom goriva od nekih 180 litara. Minutama leta, 3 do 5 minuta maksimalno. Znači još nekih 50 do 70 km leta. Pa kad sam sletio, prvi čovjek kojeg sam vidio bio je pokojni Rudi Perešin. On nije ni bio iznenađen. Poljubili smo se, čestitali, međutim bio iznenađen kad sam rekao, jer sam ja istog trenutka kad sam sletio, izašao iz aviona, pitao sam ga, daj mi reci je li sve u redu sa ovim u Splitu, jer sam znao da Ivandić može dohvatiti samo Split. I onda me on pogledao, šta još jedan? Rekao sam, kao on pita ko, pa rekao kao ne znaš, pa Ivandić. I on kao, znao sam. Tako izgledalo moje slijetanje u Zagrebu. I sletio sam na aerodromu, zaustavio se, vratio, došao na stajanku, otvorio kabinu, motor nisam gasio, čekao sam ko će se pojaviti. Nakon nekoliko minuta, znači, došao je jedan kolega pilot iz Divulja sa autom, pored mene, i rekao mi je samo da ga pratim u podzemni objekat. Odvezu sam, znači, odrulao avion u podzemni objekat i tamo je ovi avion sklonjen, a ja sam znači sa njim otišao u bazu Divulje. Ovo je otkop jedini u Hrvatskoj u kojeg se može smjestiti lovačka eskadrila MIG-ovi 21. Nalazimo se pred ulazom koji je u luku, više od 100 metara tamo prema izlazu. Ovo je tad, možda i sad za neke bombe, ali tad bio pouzdan zaklon za bilo kakav napad iz zraka. Tada. Pouzdan zaklon za sve avione koji bi unutra bili smješteni. A znači cijele eskadrile. Kad smo mi sletili sa našim avionima, onda su avioni jedno vrijeme bili u Zagrebu ili u Splitu ili u Puli. Za jednog boravka aviona u Puli, oni su tada nafarbali grbove osvetnika Vukovara i osvetnika Dubrovnika. Avion 102 od Selaka je bio osvetnik Dubrovnika, moj avion sa kojim sam ja došao 103 je bio osvetnik Vukovara. Kad su poletili prvo Borović, pa Selak i Ivandić, tad smo već imali tri aviona i to je već je bilo nešto. Prva tri aviona su vrlo značajno utjecali na pripadnike Hrvatskog ratnog zrakoplovstva sa vjerom da sada imamo i mi sa čim se boriti, sa čim nadletat neprijateljsku teritoriju, odnosno teritoriju koja je bila zaposjednuta ovih 30% prostora Republike Hrvatske. I prve akcije su znači izvođene već 24.6. kad je pukovnik Antun Raduš poginuo u Bosanskoj Posavini. Između Dervente i Prnjavora sebe su imali nekakve pozicije, odakle su dalekometnim topovima, raketama gađali Slavonski Brod, rafineriju i grad, i on imao zadaću neutralizirati taj položaj. I tu zbog, ja bih rekao, previše priče oko toga da će se djelovati po četničkim snagama u tom dijelu, pukovnik Anton Raduš, koji je tada obavio tu zadaću, i njegov avion je srušen, a on je poginuo. Tako da, taj 101. je završio karijeru skupa s pilotom, nažalost, a u Puli
2019. godine onaj avion koji je simbolično postavljen na ulazu u vojni dio objekta je simbolično 100 jedinica. S obzirom da sam sletio u Pulu i odatle stane ta priča. Nakon toga je bilo akcije koje su se ticale oslobođenja Dubrovačkog zaleđa 1.7.1992. I tad smo, znači, u Split bili pozvani grupa pilota. U ranim jutarnjim satima, gotovo po mraku, opremljeni su ovdje dva MIG-a 21 sa po dvije bombe od 250 kila. Odlučio sam samo kontaktirati direktno sa generalom Bobetkom, bez ikakvih posrednika u tom našem razgovoru i određivati koji će biti ciljevi za djelovanje naših MIG-ova 21. Poletili su u cik zore, ono, još kakav, tek početak, ono, svitanje. Poletili sa aerodroma Split, ja kao domaćin njihov, niti sam znao, niti me interesirala njihova zadaća. Čak i zapovjedništvo HRZ je bilo na neki način iznenađeno što nismo s njima kontaktirali po tom pitanju i po pitanju mogućnosti borbenog djelovanja MIG-ova na Dubrovačkom bojištu. Dan prije odlaska došao je Jozo Čuletić, kaže, zaključaj ko je na poslu je, ko nije, neće doći. Idemo vidjeti kako je stanje, vidi sa MIG-ova. Ujutro kreću prema Dubrovnik, to je sve, ništa, šta će oni raditi. Sa dva preostala aviona, znači, mi smo radili otvaranje te operacije oslobađanja Dubrovačkog zaleđa, gdje smo imali, znači, udar neposredno, odnosno nekih 5 minuta prije početka same operacije. Dva spremna zrakoplova su značili toliko puno za kopnenu, za kopnene snage, za brigade ZNG-a, za snage Hrvatske kopnene vojske, i mi smo toga bili svjesni. Sama akcija počela u svitanje i vjerovatno je to izgledalo spektakularno, znači i zbog same buke, jer letenjem kroz kanjone dolje u okolici Dubrovnika, u Dubrovačkom zaleđu i tako to, efekt buke je daleko veći nego da letite na nekoj određenoj visini u neko drugo doba dana. Znači, u samo svitanje, na malim visinama, u kanjonu, to se višestruko umnožava, znači sam efekt, i tako je to djelovalo na ljude koji su nakon nas krenuli u akciju. Sam let MIG-a sa hrvatskim oznakama na pripadnike Hrvatske vojske na zemlji djeluje strahovito pozitivno, psihološki. I jednostavno im je davalo jedan dodatni moral i dodatni elan kada su znali da u brišućem letu prelaze naši MIG-ovi, a ne kao do tada što su se morali skrivat od svakog leta koji je bio iznad njih. Njima se ledila krv u žilama kad se to stvarno realiziralo. I taj njima moral porastao. Jer znali su, znači, da će MIG-ovi djelovati borbeno, da će uništiti ciljeve koji su zadati i da će to na neki način, ajmo reći, olabaviti napredovanje neprijatelja prema nama i nama omogućiti, znači, prostor za dalje djelovanje. Iz podataka koje sam kasnije saznao i poslije naših borbenih djelovanja koje smo imali u zaleđu Dubrovnika, oni su mislili da su na njih borbeno djelovali Amerikanci iz Italije. Stvarno, to je bilo ono što kaže, podiglo moral i vidjelo se obrisi stvaranja jednog zrakoplovstva, jer zrakoplovstvo bez borbene komponente nije zrakoplovstvo biti. Nabavkom veće količine aviona, MIG-ova 21, helikoptera Mi-8, borbenih helikoptera Mi-24, znači, Hrvatska vojska je kompletirana. I kruna je to bilo 94. vježba Posejdon, gdje se, znači, pokazalo da je praktično hrvatsko ratno zrakoplovstvo obučeno i pripremno za borbene akcije kakve su trebale biti, kakve su slijedile.
A ono koje je najimpresivnije koje je Hrvatsko ratno zrakoplovstvo ostvarilo je bilo u toku Oluje, jer je Hrvatsko ratno zrakoplovstvo u stvari započelo Oluju.